Nastavljamo vijestima iz svijeta. Ukrajinske snage zauzele su ruski grad Sudžu u Kurskoj regiji, potvrdio je predsjednik Zelenski. Objavljena je snimka ukrajinskog napada i predaja ruskih vojnika dok traje evakuacija ruskog stanovništva. Prema tvrdnjama ukrajinske strane, zauzeto je oko 1154 km teritorija i ukupno 22 naselja. Iz Kremlja tvrde da su SAD i Zapad izravno uključeni u planiranje ukrajinske invazije na rusko tlo. Sudža je prije rata imala 5000 stanovnika, a u njoj se nalazi postrojenje kojim se ruski plin doprema Europi. Nalazi se oko 10 km unutar ruskog teritorija i sada je u njemu ukrajinsko vojno zapovjedništvo. Prije dva dana u Sudžu je ušla i novinarska ekipa, među kojima je reporterka Natalija Nahorna, čiji su izvještaj iz terena obišli svijet. І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли героям слава, коли російський триколор падає на землю.